Svojevremeno županijska uprava inicirala je ovakve sastanke s predstavnicima nadležnih odjela pri Ministarstvu poljoprivrede. Redovno su se održavali kako bi se pratio napredak u procesu raspolaganja državnim zemljištem. Onda je aktualna vlada donijela novi zakon o poljoprivrednom zemljištu, a potom i konačno ustrojila zemljišnu agenciju. Sada joj je na čelu osoba s ovog područja koja je upravo na prijašnjim sastancima pratila ovu problematiku. Danas u Slavonski Brod donosi konkretne inicijative kojima se proces stavljanja zemlje u funkciju želi ubrzati, prije svega novi pravilnikom od 17. travnja kojim se značajno smanjuje posao oko dokumentacije. Mi smo to sveli na minimalnu moguću mjeru da nam jedinice lokalne samouprave dostavljaju samo zahtjev sa proizvodno-tehnološkim cjelinama za koje se raspisuje javni poziv i uvjerenje općine u kojem se od oblika raspolaganje predviđeno starim programom za raspolaganje. To čisto iz razloga se želimo osigurati da ne bi dali u javni poziv čestice koje su namijenjene za povrat, znači taj dio prvenstveno. Sve ostalo odrađuje agencija, prikuplja svu dokumentaciju i komunikaciju sa vodama, šumama, urbanistima, Ministarstvom zaštite okoliša, cijeli taj dio odrađuje agencija. Smatramo da ćemo time ne samo ubrzati postupak koji se do sada od ovih, koliko smo radili procjene, 113 dana do 6 mjeseci raspisivanja javnog poziva svesti na neka 3 tjedna. Do 30. lipnja u planu je uspostaviti informacijski sustav koji će dati potpune i točne informacije o stanju državnog zemljišta. U Hrvatskoj poljoprivrednoj komori koja je inicirala ovaj okrugli stol procjenjuju da je od 105 tisuća hektara u Brodsko Posavskoj županiji u ARKOD upisano samo 65 tisuća. Mi kao Hrvatska poljoprivredna komora pozvali smo sve predstavnike općina županije Brodsko-Posavske, znači svi načelnici su mogli i imali priliku postaviti pitanje na djelokrugu svoje općine. Znači vezano i za dosad neizvršene natječaje i koje su u tijeku i zakon o poljoprivrednom zemljištu, a i novi zakon koji je u proceduri za komasaciju poljoprivrednog zemljišta. Znači prvo i osnovno, poljoprivredno zemljište na našoj Brodsko-Posavskoj županiji koje nije riješeno, naša sela izumiru, naše stanovništvo odseljava, a imamo mogućnosti iz Europske unije, znači preko raznih fondova, milioni eura govori se, a u stvari mi nismo riješili osnovno, a to je poljoprivredno zemljište. Međutim, u tom postupku i kod same izrade novog zakona puno je prigovora išlo na račun gospodarskog programa koji nosi najviše bodova. Stočari i danas ističu kako se potvrđuje da mnogima novi zakon ne ide na ruku, iako je trebao riješiti njihove probleme s nedostatkom zemlje. Ja opet ne vidim rješenja za stočare. Stočari su i dalje ti koji nemaju dosadašnji posjed, znači već u startu imaju manjak od 20 bodova. Stočari su ti koji nemaju dovoljno novca da bi ponudili punu zakupninu, iako ja vjerujem da će većina ponuditi, ali to ih neće spasiti jer je ovih 60 preostalih bodova koji nosi gospodarski program stočari ponovno neće moći dosegnuti iz razloga jer su neke druge stvari, neke druge kulture opet dobile prednost. Napominjem ovdje na samu sjemenarsku proizvodnju koju može svaki drugi, treći poljoprivrednik, odnosno ratar, obećati. Dakle, stočar opet nema prednosti. Još su neki od problema istaknuti na ovom okruglom stolu, pri čemu i u samoj agenciji dodaju kako će se morati potražiti kvalitetnije rješenje. Problem zarastih površina, obrastih površina treba riješiti kvalitetnije. Zakupoprimac ili koncesionar sigurno nije zainteresiran da plaća skupu naknadu za krčenje i čišćenje tih parcela i da će to država morati preuzeti na sebe, što je istaknuto i na ovom sastanku. Isto tako bi trebalo više kroz zakon, pa i kroz gospodarski program zaštiti mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva i mlada obiteljska gospodarstva, što smo čuli da je odluka ove vlade i ministarstva da se ide na industrijsku krupnu proizvodnju, krupne proizvođače, što sigurno u gospodarskom smislu proizvodnju hrane ima opravdanje, ali gledajući na život u ruralnim prostorima i očuvanju malih obiteljskih gospodarstva, bilo bi bolje da se odlučilo na austrijski model za manja obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Osim o raspolaganju državnim zemljištem, govorilo se i o zakonu o komasaciji kojeg vlada priprema. Jedan novi koncept i smisao komasacije poljoprivrednog zemljišta koje mi predlažemo, vjerujem da tako možemo i kroz te programe koje treba odrađivati agencija osigurati novce državnog proračuna. Stavili smo mogućnost financiranja sa strane, znači bilo iz donacija, bilo iz europskih fondova. Mislim da imamo jako dobar model i ako ga se budemo pridržavali da će to biti jedan jako lijepi postupak. Komasaciju planiramo krenuti sljedeće godine, znači planiramo da taj zakon bude ove godine prihvaćen, sada je trenutno na javnoj raspravi. Evo, ja i ovim putem pozivam sve da se uključe, pogotovo poljoprivrednike. Glavni cilj je okrupnjavanje i smanjenje troškova proizvodnje. Postupak je to kojeg se više puta uglavnom neuspješno pokušavalo riješiti, a sada je intencija nadležnog ministarstva i zemljišne agencije konačno kvalitetnije poraditi na tome.